Močvarna staništa jedna su od najvećih vrijednosti svjetske biološke i krajobrazne raznolikosti. U njima živi više od 40% svih vrsta biljaka i životinja. Močvarna staništa oduvijek su imala i važnu ulogu u razvoju ljudske civilizacije, prije svega zbog velike količine plodnog tla i pitke vode. Nažalost, razvoj ljudske civilizacije uvijek je išao na štetu prirodnih resursa na kojima se temeljio. Čovjek je isušivao močvare radi proširivanja poljoprivrednih površina, tokovi rijeka su se skretali i regulirali, vode su postajale onečišćivane. Sve to dovelo do nestajanja vlažnih staništa. Tek tijekom posljednjih nekoliko desetljeća porasla je ljudska svijest o vrijednosti i važnosti močvarnih staništa, prije svega kao spremišta biološke i genetske raznolikosti. Ona su staništa brojnih, gospodarski važnih, biljnih i životinskih vrsta, ali i područja posebne kulturne i graditeljske baštine, čiji je izgled uvjetovala blizina močvare. Upravo zbog tih spoznaja, osobito u razvijenim zemljama koje su melioracijom uništile svoja močvarna staništa, izrađen je najvažniji međunarodni sporazum o zaštiti i očuvanju močvarnih staništa koji su potpisale 123 zemlje u malom iranskom gradu Ramsaru. Prema njemu je ova konvencija nazvana Ramsarskom konvencijom. Republika Hrvatska postala je članicom ove konvencije 1991. godine, kada su na međunarodni popis svjetske baštine vlažnih staništa uvrštena četiri naša staništa: ornitološki rezervat Crna Mlaka kod Jastrebarskog, park prirode Kopački rit, park prirode Lonjsko polje i donji tok rijeke Neretve. Samo 70 km jugoistočno od Zagreba, uz lijevu obalu Save između Siska i Nove Gradiške, na 50.650 hektara površine, prostire se jedno od najočuvanijih poplavnih područja u Europi, Lonjsko polje, koje je parkom prirode proglašeno 1990. godine. Do danas je u Parku prirode Lonjsko polje zabilježeno više od 550 vrsta biljaka, od kojih je zasigurno najvažnija četverolisna raznorodka, Marsilea quadrifolia. Tijekom proljeća i ljeta zamočvarene površine poput saga pokrivaju lopoči i lokvanji, koji se drugdje mogu vidjeti samo pojedinačno. Na području Parka prirode živi 238 različitih vrsta ptica, no ono je najpoznatije po više od 50 gnijezda roda u selu Čigoču, koje je 1994. godine proglašeno i Europskim selom roda, te strogim ornitološkim rezervatima Krapje đol, Rakita i Draži blato, u kojima se gnijezde žličarke i 7 vrsta čaplji. Prostrane pašnjačke površine pravi su pokazni centri biološke raznolikosti. Na njima se već od veljače pa sve do kasne jeseni mogu vidjeti stada krava. Tu su i posavski konji, naša najpoznatija pasmina konja. Blage čudi, velike otpornosti i dugovječnosti. Na pašnjacima žive i turopoljske svinje. Autohtona pasmina svinja nastala križanjem pretka današnje kršopoljske svinje i šiške, koji su Hrvati doveli već pri prvim naseljavanjima ovih prostora. Turopoljske su svinje odlično prilagođene močvarnim pašnjacima, livadama i naplavnim šumama, gdje se često mogu vidjeti kako ruju meko tlo u potrazi za ukusnim plodovima hrasta lužnjaka. Hrast lužnjak je, zbog svoje velike čvrstoće i trajnosti, postao najvažniji građevni materijal stambenih i gospodarskih objekata u selima na području parka prirode. Danas su te jedinstvene drvene građevine, primjerice u selu Krapju, zaštićene i dio su svjetske graditeljske baštine. No hrast lužnjak važan je i za opstanak velikog broja raznorodnih kukaca koji cijeli svoj život provode na njemu.
Nekada polja poplave, šume hrasta lužnjaka pružaju jedinstvenu sliku najprostranijih poplavnih šuma Europe. Lonjsko polje s Mokrim poljem danas se razvija u poseban svjetski centar za proučavanje biološke i krajobrazne raznolikosti s brojnim mogućnostima razvoja ekoturizma. Njegova je najveća vrijednost što je to jedno od rijetkih mjesta u kojem se može vidjeti jedinstven sklad ljudi i prirode.